Uvaženi gosti, dragi prijatelji, dobrodošli na jednu promociju koja je sve osim svakidašnje. Ovaj broj ljudi ovdje govori da nas je u ovom centru večeras okupila ljubav, zajednička ljubav prema Krninu, prema rodnom kraju, prema Stanarima, Cerovici i jednom čovjeku. Zajedno nas je okupila ljubav protojereja Stavrofora Hadži Budimira Anđelića ili kako ga svi znamo, Prote Bude. Molim vas jedan aplauz. I ja sam na početku počela sa dragi gosti, niko ovdje nije gost. Svi smo ovdje prijatelji, svi smo ovdje svoji i u vremenu kada smo tu dočekivali posjetioce, onda smo, ja sam baš svjedočila tome da su se ovdje pojavile i neke suze radosnice, da su se vidjeli ljudi koji se možda godinama nisu vidjeli i da su se probudile neke stare uspomene. Večeras su sa nama i ljudi koji su, ono što sam rekla i potvrđujem, niko ovdje nije gost, sa nama je danas ovdje gospođa koja je, ja ću je predstaviti onako zvaničnom titulom, predsjednik Istraživačkog centra Iskon i priređivač knjige gospođa Sandra Pljaveć. Sa nama je i jedan od recenzenata, gospodin Slobodan Nogun. Sad mogu i ovako da kažem, sa nama je večeras ovdje i naš Damir. Dakle, jedno večer koje zaista evocira i uspomene, jedna knjiga memoara koja se vraća u neka prošla vremena, koji neki malo iskusni dobro pamte. Mi malo mlađi smo, evo, pročitali i naučili iz ove knjige šta i kako je bilo u nekim prošlim vremenima. A o svemu tome, kako je nastajala ta knjiga, gospođa Sandra Pljaveć će sigurno mnogo bolje govoriti. Hvala vam, Željka. Prvo, dobar dan svima i hvala vam što ste izdvojili vrijeme i došli u ovako velikom broju. Željka je rekla moje ime i prezime, ja sam predsjednik Istraživačkog centra Iskon, koji je uz ovu ustanovu koju smo trenutno ovdje, jedan od izdavača ovog djela. Istraživački centar Iskon je jedna neprofitna organizacija koja već nekih 13 godina radi na promociji očuvanju prirodno-istorijsko-kulturnog nasljeđa. Iza nas su desetine projekata objavljenih publikacija. Ovo je jedna, u stvari nije jedna, nego je posljednja trenutno koja je izašla od nas. Za nas je ovaj projekat itekako značajan, a o značaju ove knjige dovoljno govore i imena recenzenata, gospodina Slobodana Nagradića, drugi recenzent koji nažalost nije mogao da dođe je akademik Srđan Tanasić, mnogima ovdje itekako dobro poznat. Memoare nije lako napisati, onda kažem, oni ne samo da su puk obilježeni prošlosti, već predstavljaju sponu između sadašnjih generacija i te prošlosti. Mislim da smo Proto Budimir i ja, prvenstveno Proto Budimir, to prilično dobro uradili u ovoj knjizi. On kaže uvijek, mi smo to brzo prilično završili, ali bilo je tu i za nas dosta posla. Moja uloga kao priređivača je ovdje bila da bilježim ono što Proto Budimir govori, da to sastavim u obliku, kako smo mi to sve zajedno pregledali, dogovorili se kako će to na kraju da izgleda. Meni, što je bilo posebno fascinantno, jeste da je Proto Budimir gotovo sve u ovoj knjizi ispričao iz glave. Znači, rijetko koji podatak da smo morali da provjerimo, da konsultujemo, ja kažem, Roker pozove njegovu ćerku Gordanu ili sestru Kosanu, da nešto provjerimo u literaturi. Uglavnom, pamtio je svaki događaj iz svog života. On tu ne priča samo o svom životu, ovo je, moram da kažem, i jedno vrijedno djelo koje nam pokazuje burne istorijske događaje, možda za neke ne tako dane, za one mlađe, oni će naučiti mnogo o toj nekoj malo bližoj prošlosti. Tako on govori o svom životu, djetinjstvu u Cerovici, posleratnom periodu. Tome nismo posvetili puno pažnje iz razloga koji ćemo poslije da objasnimo. Govorio je o svom školovanju u Prizrenu, tu poznanstvu sa kasnijim patrijarhom, tada vladikom Pavlom. Govorio je o vojsci, o svojoj ženitbi, o prvim parohijama u kojima je službovao, o odlasku u Trst. To je isto jedno jako zanimljivo poglavlje u kojem ćemo mnogo naučiti o vremenu takozvane gvozdene zavjese, kako je tada izgledao život u Trstu, potom o selektivnoj Americi, tu ćemo isto mnogo toga da vidimo o životu tamošnjih Srba, o tadašnjem raskolu u Srpskoj pravoslavnoj crkvi, kako je došlo do pomirenja. Uglavnom, mislim da će svima vama ova knjiga biti itekako interesantna i ono što je najvažnije da ćete dosta toga naučiti iz nje. Ja se zahvaljujem. Evo, rekla sam da je ovo zaista ne svakidašnja promocija, možda čak ne bih nazvala promocija, nego prosto jedno prijateljsko druženje, a svakako je posebna i po tome što je jedan od suizdavača prvi put i Centar za kulturu opštine Stanari. Tako da se ja zahvaljujem i Damiru i gospođi Sandri na toj prilici da i Centar za kulturu ostavi svoj trag. Sandra je već govorila da je jedan od recenzenata i uvaženi akademik Srđan Tanasić. Pošto nije sa nama i meni je izuzetno žao zbog toga, obzirom da je bio jedan od mojih profesora u Banja Luci, evo, voljela bih da smo ga dočekali ovdje, ali vjerujem da će biti prilike, ja bih pročitala dio recenzije profesora Tanasića. Memoari, kao vrsta pisanog dijela, po pravilu potiču iz pera ljudi koji su proživjeli najveći dio svoga životnog vijeka, a koji su prema njihovom vlastitom mišljenju ili prema mišljenju nekoga koga oni uvažavaju, vidjeli, doživjeli i učinili što zaslužuje da ostane zabilježeno i zapamćeno. U njima se najčešće opisuju društvena, istorijska, kulturna i istorijska zbivanja, čiji je autor, svjedok ili u kome je učestvovao. I mada se memoari svrstavaju u književnost, kao vrsta, na njenoj periferiji tog vida čovjeka i stvaralaštva, njih ne pišu isključivo književnici, iako su, razumljivo, najpoznatiji po pravilu s najviše književnih vrijednosti ti memoari koji su napisali književnici ili njima bliski umetnici. To, dakle, znači da je i naš protak Budimir imao puno pravo da napiše ovu knjigu pod uslovom da je imao šta da kaže, a imao je. I dobro je, i hvala Bogu, što je napisao svoje memoare. Prirodno, proto Budimir Anđelić svoje kazivanje počinje od djetinjstva i školskih dana u rodnom selu Cerovica u Krnini. Osnovna škola, viša osnovna škola u Doboju, odlazak u svetu srpsku zemlju Kosovo i Metohiju, u Bogosloviju, u Prizrenu, u carskom gradu srpskom. Ovdje bih samo zaustavio pažnju za trenutak povodom rane, vrlo rane odluke dječaka Budimira da postane sveštenik, na koju nisu mogli uticati, a u tim vremenima snažno su uticali da odustane od nje. Ima nešto i to. Posebno izaziva divljenje to da je Budimir posjetio sve srpske manastire. A kada se čitaju ukazivanja protiv Budimira, čovjek ima doživljaj da je sam u nekom manastiru, u svetinji, čitajući stranice o nekom hodočasničkom putovanju, čovjek srcem i dušom i sam u njemu učestvuje. U tome je jedna od važnijih uloga ovih memoara. Možda se neću prevariti ako kažem da danas nemamo često spise slične vrste da bi ispunjavali ovu misiju. Ovdje se, iz neopravdanih razloga, prosto radi uštede prostora zaobilaze protiv nakazivanja u susretima sa mnogim ljudima iz dana djetinjstva, školovanja, pa do zrelih godina njegovih. različitog porijekla i statusa, o zanimljivim doživljajima na tim susretima. Sve to ostaje kao preporuka čitaocu da s posebnom pažnjom čita. Iz svega što se zna o značaju memoarske literature, koji raste s proticanjem vremena od nastanka nekog dijela te vrste, sa sigurnošću mogu tvrditi da će i ova knjiga s proticanjem vremena biti sve dragocijenija za razumijevanje jednog vremena i života, sudbine ljudi, ovih krajeva, jer vrijeme o kojem se govori kao o vremenu djetinjstva i odrastanja prote Hadži Budimira danas je istorija. Postoji jedna stara istina, da se čovjek ne može odužiti roditeljima, zavičaju i učitelju. Retki su oni srećni ljudi koji mogu reći da su se odužili par jednom članu iz ovog trojstva. A prota Hadži Budimir je od retkih, Bogom pogledanih ljudi koji se odužio svima troma. Tako je u svojoj recenziji pisao profesor Tanasić, a evo mi imamo sreću da je sa nama danas i drugi recenzent. Pa bih ja zamolila gospodina Slobodana Noguća, evo da nam kaže izvolite. Da li radi ovo čudo? Ne radi. Radi. Neka mi bude oprošteno što ću se u ovom trenutku porediti sa knezom Lazarom uoči Kosovske bitke 1389. Pred bitku on ima dilemu kome prvo da nazdravi, odnosno po kojem kriteriju. Da li po kriteriju ljepote, pameti, junaštva, mladosti i tako dalje. I ja sam u blagoj dilemi koga ovdje prvo da pozdravim. I šta god uradim, pogrešću. I moje je da izaberem manju grešku. Dozvolite mi da prvo pozdravim u dječicu što sjede dole u posljednjim redovima ove sale, koja prisustvuje jednom veličanstvenom događaju za opštinu Stanare, pa rekao bih i šire. Ja sam, kao što vidite, boj kose, čovjek u dobrim podmaklim godinama, prisustvovao sam brojnim, ne bi znao nikolikim promocijama, promovisao sam više od 300 tuđih knjiga, nekoliko je svojih, i vjerujte mi, nisam lak na pohvalama. Ali ovo što večeras vidim ovdje, ne bi se moglo bez ogromnog truda i para prirediti u Banjoj Luci. Svaka čast domaćinu, organizatoru večerašnje promocije. Na mnoga je ljeta. Ja sam napisao ono što sam mislio o rukopisu uvaženom prote. Predložio sam da se rukopis jednostavno zove memoari, to je lijepa riječ, doduše i obavezujuća. Sve nas starije, a i vas mlađe koji ste ovdje u većinu, što je dobro, riječ memoari asocira na velikog autora prvih memoara kod Srba, protu Matiju Nenadovića. Zaista je to veliko djelo od velikog čovjeka. Prota Matija Nenadović je krupna istorijska ličnost od velikog značaja za cijelu srpsku istoriju, a pogotovo od početka 19. vijeka. Sa večerašnjom knjigom mi smo dobili našeg protu Matiju Nenadovića, koji se doduše malo drugačije zove, Budimir Anđelić. Ja ne znam kako u Cerovici. Hvala vam. Aplauz ostavite za kraj. Ko zna šta će još reći, možda i ne zaslužen. Dakle, pretpostavljam da sam dobro izgovorio o prezime Anđelića, ne Anđelić, iako ovdje u Bosni više vole da malo razvlače ove neka prezimena. Ovaj rukopis koji on ponudio, a sad u obliku knjige, govori o njemu u posljednjih, rekao bih, 70 godina. On je čovjek srednjih godina, je li tako? I tek očekujemo da čitamo i druga njegova djela. Da ovo nije prazna fraza, pokazuje i ovdje nacrt, odnosno prva verzija nedovršnog rukopisa o selu Cerovica, čiji je jedan od autora i naš ovdje prisutni Proto. Proto zaslužuje pohvale iz više razloga. Ima danas sigurno 1000 i nešto sveštenika Srpske pravoslavne crkve. Ima ih oni sa činom ili rangom hadžije. Ali malo ko od tih 1000 i nešto ljudi je napisao knjigu o bilo čemu, bilo kojoj temi. Dakle, od danas Proto Budimir Anđelić se i po tome razlikuje. On je pisac jedne značajne knjige koja se zove Memoari. O čemu on tu govori? Govori prije svega o svome djetinjstvu u rodnom selu Cerovica, na obodima Krnina. Govori o školovanju, govori o odlasku u bogosloviju u Prizren. U ovakvim prilikama se podrazumijeva da se mi malo koji govorimo polovimo. Naše kolekcije lijepe su već nešto o tome svakako rekla, ali moram i ja. Meni je bilo recimo jako dragocjeno protivno svjedočenje njegovog prvog susreta sa tadašnjim vladikom Raško-Prizrenskim, a potonjim patrijarkom Pavlom, sa tadašnjim profesorom svojim, a opet patrijarkom Irineom. Značajno je, vrlo značajno svjedočenje, čak mi je žao što nije malo još truda uložio i prisjetio se i malo više u knjigu stavio svojih sjećanja na susrete i razgovora sa patrijarkom Germanom. Vi mlađi se može biti ne sjećate kad je to bilo, to je bilo negdje tamo od 58. do 91. godine. Patrijar German je bio prva glava Srpske pravoslavne crkve u jednom zaista teškom vremenu. Kada je trebalo taj naš crkveni brod provesti između Scila i Hajbdi, sačuvati pastvu, vjernike, izgraditi nove objekte, školovati sveštvenoslužitelje i tako dalje. Dakle, nije mu bilo ni malo lako u jednom političkom poretku koji je bio, da tako kažemo, onako su se malo ponekad i poprijeko gledali vlast i crkva, koja je sad tu kriv, o tom potom, to će biti predmet neki drugih analiza i nekih drugih spisa i knjiga, ali da Proto nije baš mirisao tu vlast, pokazuje njegova svjedočenja prisutna u ovoj knjizi iz njegove druge parohije u Gradačiću, tako. Zamislite što je Proto palo 60 i neke godine tamo. On je kao malo koji sveštenik započeo sa vjeronaukom. To je malo koji sveštenik u Srpskoj pravoslavnoj crkvi se usudio da okupi djecu, da im mimo redovne nastave ponešto još govori besedi. Ja sam za svako znanje, nisam ni protiv kojeg znanja i nemam ništa i protiv toga. Čovjek u školi i na makog oblik obrazovanja uvijek može nešto naučiti. Uvijek to znanje može, ako ništa drugo za sebe, ne mora sve biti odmah direktno primjenjivo. Proto je vidio koliko je sati, sad je 6:10. On je vidio tada u političkom smislu riječi koji je status i crkve i šta će biti njegova sudbina i zajedno sa dvojicom kolega odlučio se da ode preko granice. Da ode iza te gozdene zavjese, kako malo prije reče Sandra, činim se, u Trst. I bio je tamo nekoliko godina svešteniku crkvi čuvenog svetog Spiridona, velika pravoslavna crkva, sa nekim drugim kolegama, on o tome svjedoči, zanimljivo svjedoči, opet kaže, žao mi je što nije još i malo više, o nekim ljudima koji su izbjegli iz bivše Jugoslavije, a bili su na različitim stranama tokom Drugog svjetskog rata. I nastavili su neku političku svoju aktivnost, onako kako su mogli, znali i imali resursa, što bi se danas reklo, u Trstu. Dakle, o takvim ljudima naš Proto svjedoči, bilo bi dobro da je još koju rečenicu dopisao, da saznamo da one bjeline koje postoje u našoj historiografiji o tom periodu popunimo sa adekvatnim sadržajem. Posle nekoliko godina u Trstu, a ostavio je tamo lijep trag, dosta ga ljudi zna i sjeća se kad je on bio sveštenik, Proto se zaputio preko Bare u Sjedinjene Američke Države. U Sjedinjenim Američkim Državama uslovi za djelovanje crkve su malo drugačiji nego ovdje na kontinentu. Između ostalih, da je Proto da tako kažemo, ne samo ličnost crkvena, vjerska, religijska, nego i potpuno ostran, da čovjek hoda realno s obje noge po zemlji, govori činjenica da između ostalo pokrenuo svoj biznis. Znači nije bilo dovoljno sredstava, ono što su malobrojni ili mnogobrojni vjernici prikupljali i davali, protaj treba da školuje svoju djecu, a jedno od njih je večeras ovdje ćerka Gordana. Ja mislim da je ovo veliki dan i za ovu opštinu i da recimo ima tramvaj u Stanarima, trebao bi da stane i da odstoji onoliko koliko mi ovdje večeras pričamo. Da to ne bi bilo predugo, i ja ću sad privesti kraju. Dakle, još jednom čestitam izdavačima i Iskonu i ovdje Centru za kulturu i prije svega Sandri koja je uložila veliki napor da rediguje, priredi ovo što je Prota kazivala, ona zapisivala, da zajedno sa njim složi to i da to liči na vrlo pristojnu knjigu. Srećno i dugovječno. Zahvaljujem se gospodinu Anđeliću, a proto ja vam se zahvaljujem što ste svoju prvu promociju upravo ovdje održali u Stanarima, u Krninu i što ste nas, evo rekao, na početku okupili ovom ljubavlju. Morat ću da podijelim svoje skromno mišljenje. Poslije pročitane ove knjige, a proveli smo određeno vreme u razgovoru, za mene ste vi nakon pročitane knjige jedan junak iz djela koji je došao ovdje da bude sa nama. I prosto nisam mogla da se otmem utisku da je neko, evo ovaj, kako je gospodin Anđelić čekao u najboljim godinama, proživio ovoliko stvari. Hvala vam što ste ovdje, hvala vam što ste nam ostavili sve ovo i evo, izvolite, podijelite sa nama svoje utiske. Ne morate još jedno. Nikad ne govorim. Ovako, ja sam staromodan čovjek, u isto vrijeme modern čovjek. Moje Srbi iz Amerike su izmislili ovi telefon, mikrofon i taj. Ja ću se služiti sa mikrofonom jer to je Pupin i Nikola Tesla izmislili, pa pošto sam ja nije od sledbine kada ću koristio. Ovako. Ja hoću, braćo i sestre, da vam se svima zahvalim na večerašnjoj večeri što ste došli, da zajedno proslavimo moj jubilej, moj događaj. Prvo, želio bih da se zahvalim predstavnicima lokalne vlasti, da se zahvalim braći sveštenicima koji su ovdje, da se zahvalim gostima iz Tešnja, Dervente, Doboja, Banja Luke koji su došli. Svima vama, mojim srodnicima, kumovima, prijateljima, neizmjerno vam hvala što ste došli danas da podijelite ovu radost sa mnom. Ja bi, ako dozvolite, da ispričam nekoliko stvari koje je naš brat i gospodin pomenuo. Ja sam postao sveštenik u dosta teškom vremenu, ali Bog mi je dao snage da to sve prebrodim i da dođem do ovde dok sam došao danas. Jedne godine, kad sam imao samo 5 godina u Cerovici na Uskrs, ja sam stajao sa braćom na horu i dobio sam viziju. A ta vizija je bila da moj pop, tadašnji Rade Jelić, lebdi u nebesima, da pjeva najljepše na svijetu i ja se zavjetujem Bogu da ću ja biti sveštenik, odnosno da ću učiti dobro, da postanem sveštenik, da naslijedim tradiciju koju su moji srodnici godinama ili vijekovima radili. Pre mene naš profesor Damir je dokazao da je 8 sveštenika u mojoj familiji bilo pre mene i 6 posle mene. Dakle, jedan broj sveštenika koji je to tako ostavio pečat u Cerovici. Ja sam to svoje obećanje Bogu u crkvi na Uskrs od 5 godina održao do danas i hvala Bogu da je tako bilo. Ali usput moram da kažem da je bilo stvari koje su se desile da me pomognu da ja to isplovim, taj brod moj koji sam vodio. Kad sam bio u 8-godišnjoj školi, ja sam javno govorio da ću ići u Bogosloviju. Nisam se krio. I onda je to pokojni protor Risto Priolokapić čuo i rekao mi je, kad smo se sretali, ja ću te pomoći, ajde u Bogosloviju. I obećao mi je dati stipendiju od 2000 dinara na mjesec da bi mogu plaćati internat Bogoslovije u Prizrenu. On je to ispunio i ja moga dobroga protu doživljavam kao moga drugoga oca. Moj je otac mene rodio fizički, a moj otac duhovno me rodio Risto Priolokapić, časni i pošteni čovjek. Tako da ja imam 2 oca, duhovnog oca i oca koji me rodio. Put me vodio, da ne pričam detalje, da vas ne zamaram sve, put me odveo do Prizrena. Otac se malo ljutio što me šalju u Prizren, jer nismo imali pare da plaćamo voz do daleke rastojanja. Međutim, nekako smo se snašli, došao sam. Kad sam došao u Bogosloviju, prvo pismo se javio da je nastava počela, a taj dan kad sam ja ušao u Bogosloviju, izabran je za patrijarha srpskog German, beogradski patrijarh. Taj dan, ja došao u Bogosloviju, on je izabran za patrijarha. Sutredan je došao rektor sa izbora patrijarha, on je bio čovjek prozorljiv. On je, doveli su nas 3 novih đaka i on je znao tačno ko je ko, pa kaže meni ti si Anđelić, ti si Relić, ti si Živković i kao da je čitao naše misli, toliko je on nama prvi sastanak bio. Posle, ja ću vam još par stvari ispričati. Ja sam po visini bio izabran da budem sluga patrijarhu Pavlu, potonjom patrijarhu Pavlu ili vladiki Pavlu. 2 nas izabrani smo da stanemo jedan pored drugoga. I kad je vidio da smo iste veličine, rekao nam je rektor, vas 2 ćete služiti od danas vladiku Prizrenskog Pavla. 5 godina ja sam bio sluga patrijarhu Pavlu, oblačio ga, svlačio ga, čistio mu odrede i nosio u njegov dvor i tako dalje. Nikada nije pokazao za 5 godina netrpeljivost, svađalački duh ili nešto ružno. To je bio pravi anđeo nebeski u liku vladike Pavla. Svaki put kad bi došli, on bi nama rekao, dao odežde, kaže kako ćemo mi poslužiti njega, pa kad vratimo iz crkve, onda kaže sjedite, posluži nas i da mali govor i posle svega toga otpusti nas fino. Nikada se nije ljutio, nervirao, galamiju, tako dalje i tako dalje. Kad sam pošao u vojsku, ja sam pobjegao iz vojnog transporta u Skoplju i otišao kod patrijarha Pavla, potonjog patrijarha Pavla, 4 dana sam bio kod njega, molio se zajedno Bogu i sa njim i tako dalje. On mi je rekao, treba li ti pare da pošaljem tvojoj ženi i djetetu? Ja sam nešto preskočio. Ja nisam vam svima predstavio moju čer. Moju unuku Viktoriju i moju unuku Sašu. I nedostaje još jedna unuka dobra, ali ona je u Duhoviću. Ja sam nešto zanio se, pa nisam, izvinite mi, ali ja pozdravljam i sve vas, moje rođake, prijatelje, Cerovčane, Stanarčane i tako dalje. I sad idem malo još dalje, neću vas mnogo raditi. bio sam u kontaktu s patrijarkom Pavlom. I kada je izabran za patrijarka, ja sam došao prvi puta iz Amerike da mu čestitam izbor i napravio sam neku malu grešku kad sam se njemu obratio. Ja kažem, rekao, mi u emigraciji smo primili vaš izbor kao prst Božji. On malo mene kaže, popravi pa kaže, sve što se dešava to je prst Božji. Sa znanjem Boga, pa i moj izbor za patrijarha je, kaže, prst Božji. Kad sam ulazio da pozdravim patrijarha, sekretar njegov je predstavio meni, kaže, njegova svetost patrijarh srpski Pavle, a onda se okrene Pavle i kaže, sveštenik Budimir Anđelić iz Amerike. Dok sam ja išao 10 koraka do Pavla, ja sam smatrao da je malo da ja njemu poljubim ruku. Dok sam ja išao, ja donesem odluku i legnem na zemlju. Emotivan sam. Poljubim njemu zemlju ispred njega, poljubim njemu cipelu, pa mu poljubim ruku i onda sjedimo malo da razgovaramo. Za mene, ja se ponavljam, ja sam to rekao i na televiziji, svukut govorim, za mene je Gospod Bog, Isus Hristos, za mene je Sveti Savo i patrijarh Pavle, jedan za drugim, veće svetinje nema u srpskom narodu od njega. I onda patrijarh mene pita, jesi ti nešto htio još? Ja sam došao kao dobronamerno da mu čestitam izbor. Ja sam došao da zamolim njegove fotografije, jer sam bio namjesnik u Americi, pa da podijelim u mojoj crkvi njegove slike. Ja sam kažem, pa rekao, čio sam nešto? Šta hoćeš? Rekao, hoću da vas zamolim, da se molite za mog sina koji je slaboga zdravlja. A on kaže, Boga mi, američki ambasador koji je posle mene trebao da dođe, kaže, neka malo sačeka. I on sjede, kaže, sjedi, uzme jednu notesu, o licunji mali, jednu olovku malu, piše, kako je tvome djetetu ime, drago mi je tako. Kad sam pričao vladiki u Americi, kako me patrijarh primio, on kaže, ko je ušao u tefter, patrijarha Pavla neće izaći nikada. Od 4 sata on čita molitve za žive i za mrtve. Ovo što je naš prijatelj pomenuo, ja ću malo skakati, još 2-3 stvari da vam ispričam. Mi smo bili podijeljeni u Americi u 2 grupe, raskolnička grupa i patrijaršijska grupa. U to vreme bilo je sramota pripadati Beogradu, pošto je Beograd upravljao komunizam i sve to, a ne biti u opoziciji. Ja sam bio 16 godina u opoziciji Beogradu. Ali nikad nisam se ogrešio ni u crkvu, ni u moj narod. Nas 3 popa smo se, ovo je interesantno, ne znam da li sam pisao u memoarima, nas 3 popa smo se jedan puta zavetovali da radimo na miru u crkvi. I pošto ja sam bio sveštenik, nisam plaćen bio uopšte, ja sam imao moj biznis i od tog biznisa živio. Ja sam se stavio na raspolaganje nama trojici da idem, da tajno razgovaram sa patrijarhom Germanom, da vidimo šta naša majka crkva traži od nas. Da ne tražimo jurisdikcije ruske, grčke i tako dalje. Ja sam marta mjeseca 1983. kao dobrovoljac riskirao svoju poziciju za sveštenika u Americi, došao kod Germana, primio me sa, patrijarha Germana, primio me sa 4 člana sinoda, najveći počast mi je dao, da razgovaramo o situaciji crkve u Americi. Ja sam mu rekao otvoreno, on je mene pitao kakva je situacija. Ja kažem, ja znam sigurno da vi kao poglavar crkve znate bolje od mene što ću vam reći, ali moja savjest mi nalaže da vam kažem ono što ja znam. A on meni kaže, izvoli. Ja kažem, ne valja situacija. Svađaju se popovi, svađaju se crkve, Svađaju se kumovi, rođaci, prijatelji, otac, majka, sin, čer i tako dalje. Patrijarh mi je rekao, tako je. I prvi sam donio vijest u Ameriku da patrijarh German hoće mir u Srpskoj crkvi. Rekao mi je, pozdravi mitropolita Irineja, kaži mu da patrijarh srpski hoće mir. I ja sam to donio prvi vijest u Ameriku i tako dalje, i tako dalje. Onda imali smo mirenje, znači, naš program je vodio u Americi jedan federalni sudija, Vukašinović, koji je bio Srbin iz Hercegovine, veliko ime kod koga je dolazio lično predsjednik Regan i njegova članovi administracije. On je slavio slavu, on je bio pobožan i rekao je ovako, ako dođe vreme pomirenja crkve, ja ću da govorim. I tako smo mu dali čast da on sve Srbe predstavlja u Americi, plaku. I svi smo plakali na dan pomirenja. To je uspjeh naš da smo napravili mir. Dolazili su događaji teški, mi smo pomagali našu otadžbinu, naše humanitarne stvari, nismo se puštali u političke vode jer to nama nije dolikovalo, nego smo išli onako kao ljudi da pomažemo naš stradajući narod. Šta da još kažem? Pa evo, ja rekao kao lik iz djela da govorite. Pa pomenuli ste i svoje djetinjstvo, možda da nam kažete samo taj dio malo o Trstu, on je par rečenica. O Trstu ovako, ja sam došao u Trst, imao sam sreću da na dan stogodišnjice Tršćanske crkve postanem paroh Tršćanske crkve. Moj prethodnik, što bi rekli Crnogorci, saplemeni, jedan Anđelić, German Anđelić, potonji patrijarh srpski je osvetio Tršćansku crkvu. 100 godina pre mene, na 100-godišnjicu, ja sam postao paroh Tršćanske crkve. Ovdje ima čovjek koji je radio u Tršćanskoj crkvi, znamo vrlo dobro kako smo se tamo, evo Mile Kitić je bio, radio je u crkvi kao crkvenak i znamo to sve. Mi smo, crkva je živjela na sistemu bratstva, ne članstva u crkvi, nego bratstva. A brat je brat nešto uzvišenije nego član crkve. Mi smo imali, crkva je bila bogata, imala ogromne palate i onda imala je sredstva. Svako ko je bio star, slab, dobio je stipendiju u crkvi. Đaci su dobivali stipendiju, moja ćera je stipendirana 3 godine u Tršćanskoj školi. Imamo školu, Jovan Miletić, koja je 250 godina stara. U toj školi je učio i kralj Nikola Crnogorski kao đak. Iz Trsta se oženio knjaz Danilo, crnogorski knjaz Darinkom Krekić. Ogromna sredstva crkva imala, nažalost, tu koloniju je upropastio Mussolini. Upropastio na taj način što je zapovjedio da svi Srbi moraju promijeniti imena ili se iseliti. Srbi kao ponosit narod nisu htjeli da mijenjaju imena, pa se iselili i ostala je sirotinja. Oni Srbi koji sam ja poznavao, ostalo je samo do danas jedan, ali je došlo iz istočne Srbije, 30.000 Srba sada u Trstu ima, na svakom ćošku se govori srpski jezik i tako dalje i tako dalje. Sva su imanja sačuvana, to je najvažnije. A onda u Trstu je bilo raznih događaja o kojima ja ne bi baš mnogo volio pričati. Bilo je, što kaže neko od ovih govornika, vozdena zavesa, istok i zapad, tu se miješalo sve, ali nekako sam prošao to sve bez velikih teškoća i tako. Zbog zdravlja moga djeteta sam otišao u Ameriku, našao dobru klimu, ali nisam našao dobru parohiju da me plaća. Tako da sam čitao vreme u Americi radio džaba u crkvi i s ljubavi prema crkvi. Za taj period uspio sam da napravimo jednu crkvu od 8 članova. Kad sam otišao u penziju, bila je 350 familija, ali na moju nesreću udarilo jedno auto, pa sam morao da idem u penziju i tako dalje. Od prilike to je to. Zaista se procom priče nikad kraja, a evo Damir je ovdje da nam ispriča još jednom projektu koji su radili zajedno, a tiče se Cerovice. Damir je izvod. Hvala Živka. Pomaže Bog, draga braća i sestre, evo da sam večeras ovdje. Hvala vam u ime istraživačkog centra Iskon što ste se odazvali na ovu promociju. Ovako ja da čestitam i Budimiru na ovom izdavačkom poduhvatu, također i Sandri koja je to saslušala protu, danima pregucavala i na kraju tu obličila da smo došli do knjige. Također čestitke i porodici, i porodica je bila uključena, svo vrijeme Gordana je i ove korice, odnosno naslovnu stranu, radila tako da se isto trudilo oko fotografija, da što više fotografija pronađe, da one budu kvalitetne, da ih ubacimo u knjigu, tako da smo bili jedan tim i na kraju smo došli do jednog uspješnog dijela. Ja sam večeras ovdje zbog jedne druge priče, također koju je pokrenuo Rodo Budimir i Mirko Jotić. Oni su mene 2019. pitali da li bi radio na istraživanju sela Cerovica, tako da smo priču otpočeli te 2019. Evo do današnjeg dana nismo je završili, ali evo bliži se kraj. Da čisto prezentujemo da ovu jednu radnu varijantu knjige, ona će sigurno ovako izgledati što se tiče naslovne strane, to je opet Gordana bila zadužena da crkvu na Gojakovcu ilustruje. Ja stvarno nisam ni znao koliko će na kraju biti tih strana, pošto mi je svaka tema u knjizi bila odvojeni dokumenti. Ovih dana kad sam pravio ovaj uzorak, došli smo do 400 strana čistoga teksta bez jedne fotografije, s tim da tu još nisu ubačeni svi tekstovi, tako da ja vjerujem da će se to na kraju i na nekih 700 stranica, knjiga će biti na nekih 700 stranica, ostaće ovaj isti format. Što se tiče finansiranja, prvo to je finansirao ovaj dio oko istraživanja, tu smo jedan dio proveli zajedno, jedan sam dio je radio sam, također imali smo i veliku podršku Mirka, tako da su oni pokrili taj dio istraživanja. Ono sad što slijedi je ovaj završni dio, znači imamo troškove lektorisanja, opet će trebati angažovati recenzente, na kraju štampanje, tako da u budućnosti očekujemo i podršku i lokalne zajednice, također i samih Cerovčana da u što većem broju kupe knjigu. Tako da evo mi ćemo se potruditi da to što prije završimo. Što se tiče istraživanja, najveći dio tog smo obavili, ostaje sad da se samo to još jednom pređe, da se provjere određene informacije i već smo jedan dio nekih 100-tinjak stranica dali na lektorisanje i ovih dana ja ću početi i prijelom tog prvog dijela. Tako još ću sa Protom i sa Mirkom preći ove malo tekstove, da i oni se slože da je to dobro tako, da korigujemo ako nešto ne bude bilo dobro i evo ovih narednih 2 mjeseca, 3 mjeseca, ne znam, nije sad koliko će nas trebati da ništa unaprijed ne govorimo. Mislim da ćemo doći do konačnog dijela i da će isto biti promocija, tako da, eto, to, znači, samo smo željeli da znate da se to privodi kraju, jer bilo je onako i priča, a ništa, oni su samo hodali kroz Stanare, kroz Cerovicu, tako da, ali evo, mogu da kažem da smo stvarno, da smo vrijedno radili. Ja sam se trudio da svaka informacija ima svoju fusnotu, da bude potkrijepljena dokumentom ili iskazom čovjeka koji nam je pričao o nekom događaju, tako da smo sve to ubacili, tako da ako ima nešto i pogrešno, znaćemo ko je to rekao, pa kasnije se to u nekim sljedećim navratima može i korigovati. Moram još da kažem da smo obišli dosta arhiva, Prije svega ovdje smo obilazili lokalne crkve, pa smo tu tražili tih podataka, da li ima šta od starih sveštenika, pa onda smo bili kod Age u Tešnju, pa nas je Ago spojio sa kolegom Kemalom koji nam je donio iz Istambula popis iz 1850. što je stvarno jedan fantastičan podatak gdje su popisani sve muške glave sredinom 19. vijeka, tako da sa tim rodoslovom, sa tim podacima mi vraćamo rodoslov za 2-3 generacije unazad. Svaka porodica, 40 porodica će imati ovdje svoj rodoslov do Drugog svjetskog rata. Mislim da ove nove podatke znate, ali ove starije podatke malo znam. Tako da je tu jedna velika vrijednost za svaku porodicu. Biće popisan onaj dio što su nam oni ispričali, tih nekih porodičnih događaja, interesantnih predaka. I ono što smo mi mogli iz gruntovnih knjiga ili ostalih izvora da izvučemo i da dovedemo vezu sa tom porodicom. Šta još može biti tu interesantno, recimo u Bijeni smo našli veliki broj crkvenih knjiga koji se tamo čuva, dosta tih crkvenih knjiga iz 1750. iz 18. vijeka, tu je otac Željko koji nam je pomagao da tu čitamo stare zapise. Ima tu interesantnih tekstova koji su napisane na marginama tih knjiga. Također smo našli jedan stari antimis koji je nekad proto, antimis je bio bačen u crkvi, pa je proto to odnio u jednu ustanovu, ostavio i onda smo 3 godine čekali da to dobijemo, na kraju smo dočekali. To je antimis iz 1749. godine, stvarno jedno vrijedno, jedan vrijedan istorijski artefakt. Tako da je i to interesantno. Šta još možemo pomeniti? Da, došli smo do ljetopisa stare škole na Dvojakovcu. Cerovica je imala školu 1850. za vrijeme popa Vasija Anđelića. U tom ljetopisu dato je nekoliko i tih pasusa o toj školi. Tako, onda o svešteničkoj porodici Anđelić, dosta podataka, onda i ove lokalne parohije, pa tu su Lugonjići, pa Kvržići, sve smo ih pokušali da obradimo i da ubacimo u knjigu. Tako da tu ima podataka i mimo Cerovice. Ima 40 rodova koji su iz Cerovice, imamo 20 rodova koji su izumrli, tako da je 60 prezimena opisano. Tako da stvarno vredni podaci. Također trudili smo se oko Drugog svjetskog rata da što više podataka prikupimo, nešto ima u literatura, ali to se kosi sa sjećanjima mještana, pa smo pravili tu balans šta literatura kaže, šta mještani kaže, šta kažu novi dokumenti do kojih smo došli, tako da i to je interesantna priča, odbrambeno-otadžbinski rat, i tu smo se trudili da što više podataka prikupimo, s tim da je tu bio problem oko davanja iskaza, malo ko se usuđuje da nešto više kaže, da se potpiše, tako da smo crpili jedan dio tih podataka iz literature, iz novina, ipak jedan dio ljudi se i usudilo da nam nešto više o tome kaže. Tako da, evo... Tako da nas na jesen čeka nova promocija. Jeste, nova promocija, vjerovatno ćemo ovdje opet na istom mjestu se okupiti ova ekipa. Tako da, hvala vam još jednom svima. Zahvaljujem se na tome što ostavljate u jedan takav dokument svima nama. Ja bih zamolila sada direktora centra da nam se ovdje pridruži i uruči jedan skroman poklon našem kroti kao prosto jedan znak pažnje da smo danas bili ovdje. Zamolila bih i njegove unuke koje su tu i željele su na samom kraju da čestitaju djecu. Možete pogledati. Živim zdravih godinama i da samo znate za radost i za sve veselje. Hvala svima vama.